Poštovani gledatelji, dobar dan. Dobrodošli u još jedno jezikolomljenje s Enom. Danas ćemo reći ponešto o prijedlozima zbog i radi, koja je razlika u njihovoj uporabi, pa ostanite uz nas. Zbog je uzročni veznik, a radi je prijedlog kojim se izriče namjera i cilj radnje. Primjerice, kod rečenice sretan sam zbog dobrih ocjena, dobre su ocjene uzrok moje sreći. A što se tiče namjere i ovog prijedloga radi, učim radi ispravljanja ocjene. Učim s namjerom da ispravim ocjenu. Kad nešto možemo tumačiti i kao uzrok i kao namjeru, pa smo zbunjeni onda koji prijedlog upotrijebiti, bolje je onda upotrijebiti prijedlog zbog. Kao primjerice u natpisu zatvoreno zbog preuređenja, jer bolje je taj prijedlog uzročni zbog upotrijebiti u takvoj situaciji, jer namjera uvijek uključuje i uzrok. A uzrok obvezno ne uključuje i namjeru. Što se tiče toga, te razlike, ona se primjenjuje i na uporabu uzročnog složenog veznika zbog toga što i namjernog složenog veznika radi toga što. To su nam veznici istoga značenja, samo što su složeni, pa tako ćemo onda reći četvrta sam godina studija zbog toga što nisam uspjela položiti čitanje književnog teksta na vrijeme, što hoće reći nepoložen ispit uzrok je nemogućnosti nastavljanja studija prije, a učila sam čitanje književnog teksta radi toga što sam htjela bolje savladati nastavni sadržaj. Učila sam s namjerom da bolje savladam nastavni sadržaj tog kolegija. Tako da, nadam se da vam je jasna ova razlika. Obratite svakako pažnju na nju, a kada niste sigurni, onda upotrijebite radije uzročni veznik zbog. Bilo je ovo sve za danas, dragi gledatelji. Želim vam ugodan ostatak dana. Ostanite uz program Trend televizije i do gledanja.